tvrtke Kroz, vodim prodaju u tvrtki koja je danas već na nekakvih 200-tinjak ljudi, radi diljem Europe i Bliskog istoka. Bavimo se uglavnom kompleksnim IT rješenjima. To je za ljude koji nisu možda iz tog segmenta, svijet u kojem spajamo različite stare, nove sustave, povezujemo ih i na taj način pokušavamo prodrijeti sa našom pameti kroz svijet. Ono na što bi svakako htjeli ukazati je da smo nedavno ušli u drugi krug glasanja za europskog šampiona, odnosno European Business Award. I tu bi pozvali sve koji gledaju da možda pogledaju naš filmić, poprilično je zabavan i da za nas i glasaju. Mi u Krozu se osim svojim poslom bavimo i dosta takozvanim vanškolskim aktivnostima, pokušavamo privući što više mladih i djece u ovaj divan svijet programiranja i IT-a. I kroz udrugu Programerko smo se bavili radionicama, kod klubom, Scratchom i tim nekim aktivnostima gdje smo se u stvari sreli prvi put sa STEMijevcima, gdje smo se prepoznali da imamo isti sustav vrijednosti i da su nam iste stvari važne. Tu smo STEMijevcima ponudili, u stvari pomogli im u onom što im je najviše u tom trenutku trebalo, a to je da nađu svoj dom. Što smo se više družili, to je nekako došlo i do intenzivnijeg razumijevanja da jedni drugima možemo jako pomoći. Oni nama svojom divnom energijom i entuzijazmom, a mi njima i iskustvom i raznim drugim segmentima put koji smo već prošli možemo njima pokazati. Pokušavamo postići taj veliki uspjeh kojem se ja zaista nadam, jer su svi pokazatelji da će STEMijevci u tome uspjeti, da postanu prepoznati u cijelom svijetu kao platforma u kojem djeca i mladi mogu stjecati dugoročno razna iskustva kroz projekte i kroz učenje. Divno je biti žena u IT-u, uvijek imate, sva svjetla su na vama, svi vam pomažu i zaista je jedno prekrasno mjesto. Ja tu pozivam pogotovo mlade cure i djevojke da apsolutno rade, uče i da nam dođu.